Pjesme u noći, 20. ožujka. Zato iziđite iz njihove sredine i odvojite se, govori Gospodin, i ja ću vas primiti, i bit ću vam otac, i vi ćete mi biti sinovi i kćeri, veli Gospodin svemogući. Druga poslanica Korinčanima, 6. poglavlje, 17. i 18. redak. Komentar. Kakvo obećanje, kakav prijedlog, da mi, po prirodi isprljani i nesavršeni, ne samo da budemo zapaženi od našeg suverenog stvoritelja, nego da budemo pozvani postati njegovom djecom i da nam bude dano jamstvo njegove roditeljske naklonosti. I poštedjet ću ih, kao što čovjek poštedi sina svojega koji mu služi. Kako to predivno izgleda! I tada, kao što apostol na jednom drugom mjestu izjavljuje, to nije kraj stvari, nego samo početak, jer on kaže, a ako djeca, onda i baštinici, baštinici Boži, a su baštinici Kristovi, ako doista s njim trpimo, da se s njim i proslavimo. Ponovno čitamo tekst. Zato iziđite iz njihove sredine i odvojite se, govori Gospodin, i ja ću vas primiti, i bit ću vam otac, a vi ćete mi biti sinovi i kćeri, veli Gospodin svemogući. Druga poslanica Korinčanima, 6. poglavlje, 17. i 18. redak. Himna koju večeras pjevamo je pod rednim brojem 189. Jer će me Bog spasiti.